Dobar dan, želim da pozdravim sve one koji me prate na YouTube kanalu i da kažem nešto u vezi druženja poslije liturgije i da je veoma važno posjećivati ljude na parohiji i družiti se s njima, ne samo u crkvi nego u njihovim kućama i bolje se družiti u kućama nego recimo u restoranima koji su većinom zatvoreni u ovo vrijeme pandemije, sad se polako otvaraju. Ali druženje s ljudima je bitno zato što mi smo ljudi, a onda smo sveštenici, profesori, majstori, radnici i tako dalje. Znači, prvenstveno smo ljudi i ljudi su najveći Božji dar. Znači, kada posjećujemo ljude, mi radimo onako kako je radio Isus. Isus je posjećivao sve ljude, nije nikoga odvajao. Znači, kod Isusa su svi bili jednaki. I Jevreji i ostali, i Rimljani, znači on je baš volio sve ljude, jer Isus je Bog. E sada, mi kao vjernici, mi kao hrišćani, moramo postupati onako kako je postupao Isus. Isus se radovao, Isus je bio na svadbama, Isus je bio normalan. Zašto to podvlačim? Zato što dosta puta sveštenci se ne ponašaju normalno, i uvijek su uglađeni, uvijek su uštirkani, uvijek su u mantiji, uvijek izigravaju autoritet, a ljudi moraju biti na prvom mjestu. Jer ako ljude stavimo na drugom mjestu, onda smo Boga stavili na 29. mjestu. Jer kako ćemo voljeti Boga koga nikad nismo vidjeli ako ne volimo ljude? Znači, i ovdje u Kanadi i u našoj dragoj Crnoj Gori, mi sveštenici mora da budemo sa ljudima, da budemo ljudima sve. Znači svakome da budemo sve onako kako je to tvrdio sveti apostol Pavle. Budite svima sve. Znači ako ste s Rimljanima, budite Rimljani. To ne znači da mijenjamo svoju vjeru i naciju, nego da prihvatamo njihovu kulturu i da budemo jedni od njih u duhu. Zato, draga braćo i sestre, družimo se sa ljudima, volimo ljude, iskoristimo svaki moment da svjedočimo Bibliju, da svjedočimo Sveto pismo, jer ako ne svjedočimo Sveto pismo i ako ga svjedočimo samo u crkvi, onda smo licemjeri. A licemjer je najbolje procijenio Lord Gordon Byron, koji je učestvovao u ustanku Teodora Kolokotronisa 1821. godine, kada je vidio licemjerje naroda, znači neki vas primaju, ali to je u stvari bilo licemjerje. Međutim, ako smo mi sveštenici, Isusovi sveštenici, mi ćemo svjedočiti istinu i nećemo biti licemjeri. Voljet ćemo ljude onako kako ih je Isus volio. Družimo se i poslije božanstvene liturgije svjedočeći riječ Božju. Neka vas Gospod blagoslovi. Amin.